Tuga i nevjerica zavladali su krajinom nakon vijesti koja je slomila mnoga srca. Preminuo je 17-godišnji Ajman Mahmutović iz Izačića, mladić čiji je vedar osmijeh svima donosio radost, a čije je srce bilo puno dobrote, poštovanja i ljubavi prema ljudima. Porodica Mahmutović, prijatelji, školske kolege i komšije ne mogu da vjeruju da Ajman više nije među njima. Bio je poznat kao miran, skroman i nasmijan dječak koji je zračio pozitivnom energijom i uvijek bio tu da pomogne drugima. Njegova prerana smrt ostavila je duboku prazninu u lokalnoj zajednici i otvorila bezbroj pitanja. Zašto baš on i zašto tako rano? U porukama koje preplavljuju društvene mreže, prijatelji se opraštaju riječima koje slamaju srce. Dragi Ajmane, neka ti je vječni rahmet. Samo nekoliko dana ranije pričali smo, smijali se. Tvoj osmijeh i tvoja toplina zauvijek će ostati u našim sjećanjima. Mami Edisi, tati Kemi, bratu i sestri želimo mnogo sabura i snage u ovom teškom iskušenju. Za Ajmana svi imaju samo riječi hvale. Bio je dijete koje je širilo ljubav i poštovanje. Njegova dobrota bila je iskrena, bez skrivanja i interesa. Ljudi su ga voljeli jer je znao slušati, razumjeti i nasmijati. Bio je sin, brat, prijatelj i uzor mnogima. Mladić koji je svojim ponašanjem pokazivao da i u današnjem vremenu postoje duše koje zrače čistoćom i iskrenošću. Dženaza će biti obavljena u Izačiću uz prisustvo porodice, rodbine, prijatelja i cijele zajednice koja je Ajmana voljela. Njegov prerani odlazak podsjeća nas na prolaznost života, ali i na važnost ljubavi, vjere i međusobne podrške. Kako su zapisali njegovi prijatelji, inna lillahi ve inna ilejhi rađiun, zaista Allahu pripadamo i njemu se vraćamo. Molimo uzvišenog Allaha da mu oprosti grijehe, primi njegova dobra djela i uvede ga u dženet Firdeus, među one koji su bili voljeni i čisti. Dragi Ajmane, tvoj osmijeh će i dalje svjetliti među onima koji te vole. Tvoje ime će se spominjati sa suzama, ali i s ponosom, jer si, iako tako mlad, ostavio trag koji se ne briše. Tvoje dobro srce i tvoj duh ostaće u sjećanju svih nas. Neka ti je lahka bosanska zemlja, dragi Ajmane. Rahmet ti duši i vječni mir u dženetu. Tvoja krajina te nikada neće zaboraviti. Broken heart